Pupovac je podsjetio da je mirovni sporazum koji je u Erdutu potpisan pre 22 godine doneo trajan mir, te da je značajan za srpsku zajednicu u Hrvatskoj. On je poručio da u narednom periodu posebnu pažnju treba posvetiti ekonomskom životu na području koje pokriva zajedničko veće opština i dva županijska veća. To je stvari za nas je od ogromne važnosti da smo sami dovoljno osposobljeni, da možemo preuzeti dio aktivnosti i kroz općine, i kroz zajedničko vijeće općina, i kroz manjinsko vijeće. Pupovac je naveo da je Erdutskim mirovnim sporazumom predviđena mogućnost integracije Srba u hrvatsko društvo, povratak u Hrvatsku za one koji su izbjegli prilikom akcija Bljesak i Oluja, ali je ukazao i na probleme sa kojima se danas suočava srpska zajednica.